To znači objektivno. Nema više ljudi. Dođe jedan korona, soj, najnoviji, pobije sve. Nema više ljudi. Kao što je 2 + 2 4 kad nema ljudi, tako je i moralni zakon čija je srž ljubav postoji i kad nema ljudi. Onda ovaj malo zaustavi video pa pokušaj malo razmisliti o tome. Jel? Ako to nije tako, ubiti jedno dijete nije zlo. Ako to nije objektivno. Ako moralni zakon nije objektivan, ubiti jedno dijete iz čista mira, to nije zlo. Nama se ne sviđa. Meni se sviđa sladoled od vanilije, meni se sviđa od čokolade, meni se sviđa ubijati djecu, to samo na to razini smo. Ako taj zakon nije objektivan, a objektivan znači neovisno o nama, nas nema, nužno postoji, vječno postoji, kao 2 + 2 je 4. Gdje postoje matematički zakoni, gdje egzistiraju? Mora postojati vječni um. Gdje postoji moralni zakon, srž moralnog zakona, mora postojati vječno srce.